Betlehemsko svjetlo mira stiglo je na 3. nedjelju Došašća u Rijeku. U katedralu Svetoga Vida donijeli su ga članovi katoličkih skauta Riječke nadbiskupije i zajedno s predstavnikom Saveza izviđača Rijeka uručili riječkom nadbiskupu Mati Uziniću. Krenuli smo u petak u Beč s kombijem iz Rijeke i jedan kombi iz Šibenika, katoličkih skauta Šibenske biskupije. Sveli smo se gore, malo smo razgledali Beč, a onda u subotu išli u Neokateringen crkvu u Ceokrugu u Beču i tamo sa ostalim skautima iz cijelog svijeta zapravo preuzeli Betlehemsko svjetlo na svečanosti koja je tamo održana. Za skaut je to poseban događaj jer zapravo se sretneš sa braćom i sestrama skautima iz cijeloga svijeta. Betlehemsko svjetlo mira znak je samog Isusa, rekao je nadbiskup tumačeći njegovu simboliku. On rasvjetljuje mrak ovog svijeta. Nažalost, mi danas živimo u svijetu nad kojim su se nadvili oblaci mraka. Jer kad smo god zločesti jedni prema drugima, kad činimo zlo jedni drugima, onda mi zapravo ovaj svijet unosimo mrak. Isus je došao da bi rastjerao taj mrak zla. On je ono svjetlo koje tjera tminu zla, ono što nije dobro. On je svjetlo. Nije dovoljno samo prepoznati Isusa kao svjetlo, nego svi mi, svatko od nas, treba se upaliti ljubavlju s ove svijeće Isusa Krista kako bismo mogli gorjeti i svjetliti u ovome svijetu, svjetliti jedni za druge, biti dobri jedni prema drugima na različite načine. A jedan od načina je pjesma, jer pjesmom unosite više radosti u ovaj svijet, rekao je nadbiskup mališanima u Riječkoj prvostolnici. Na kraju podsjetio je na poznatu izreku koja dolazi iz različitih religija, a prisutna je u kršćanstvu i Isus joj je svjedok. Ona kaže: nemojmo se boriti protiv tame, nego učinimo nešto drugo. Zapalimo svjetlo. Neka na ovom svjetlu u kojem promatramo Isusa, koji nam je došao da bi bio svjetlo svijeta, neka nam to pomogne da se i mi pretvorimo u svjetiljke, da i mi pojedinačno i mi svi zajedno skupa s ovom svjetlošću svijeta postanemo svjetlo svijeta. S tom željom želim svima vama dobar večerašnji susret u pjesmi, ovaj koncert, blagoslovljen nastavak Došašća, susret u Božiću s onim pravim svjetlom, kako bismo zapaljeni na tom svjetlu, upaljeni na tom svjetlu i mi mogli postati svjetlost jedni za druge. Bog vas blagoslovio, živjeli. Nadbiskup je zahvalio organizatorima događaja kao i katoličkim skautima, izviđačima, voditeljima župnih zborova i župnicima, te ih potaknuo da i dalje budu svjetlo za mališane kako bi i ona zbog njih svjetlila Kristovim svjetlom. A svojim glasovima osvijetlili su Riječku prvostolnicu djeca iz 15 župnih zborova, njih ukupno 250, koja su nastupila na 20. smotri dječjih župnih zborova. Ovo je zaista jedan trenutak poseban koji čekamo u cijeloj godini u našoj nadbiskupi da se okupe dječji župni zborovi. I ove godine je 20. obljetnica našeg okupljanja smotre dječjih župnih zborova i dočeka Betlehemskog svjetla. Betlehemsko svjetlo je znak mira, ljubavi, radosti koje nosimo jedni drugima u našoj obitelji. Dakle, dječje pjevanje, dječji glas je onaj poseban glas, anđeoski glas, to su mali anđeli koji donose tu radost i to svjetlo u naše crkve, u naše župe i u naše obitelji. Radost mi je
je da smo se i ove godine nakon korone ponovno okupili, jer zapravo svjedočimo jedno zajedništvo između 6 župa na kojima pastoralno djeluju sestre naše duhovne obitelji Omnia Deo. To su Novi Vinodolski, Bribir, Jadranovo, Križišće, Šmrika i Cernik, i to je jedan zbor od recimo oko 60-ak djece koji evo žele srcem slaviti Boga kroz pjesmu, i radosni smo da kao i djeca i mi sestre da možemo biti danas ovdje i pjesmom slaviti Gospodina. Katolički skauti i svjetlo će narednih dana odnijeti u 50 župa Riječke nadbiskupije i predati ga na misama zornicama, a neki su svjetlo nakon dočeka preuzeli i iz katedrale Svetoga Vida odnijeli u svoje domove i crkve.